Papa Franjo prihvatio je odreknuće od službe monsignora Ante Ivasa na pastoralnom služenju u Šibenskoj biskupi, te je za novog šibenskog biskupa imenovao monsignora Tomislava Rogića, dosadašnjeg župnika i dekana u Udbini. Novi šibenski biskup, monsignor Tomislav Rogić, za internet televiziju TV Loki komentirao je imenovanje za biskupa. Pogledajmo prilog u cijelosti. Sad će oni doći. Pa dobro, ako imaju malo vremena da govorimo. Nemaju puno vremena. U 4 ure moramo biti na pricama. Na pricama u 4 sata. Onda... Ja sam je rekao da je imaju... Pa dobro, bada u cerku uđu. Da, jer nisu htjeli ući kad su vidjeli tamo. Da, rekao sam. Pa ti iznenadilo, svakako da me iznenadilo, kogod kako što to doživljava i mislio, ali ja mislim da na redovitom svećeničkom putu ne vidiš sebe u tim ulogama. Hvala dragom Bogu za današnji dan, za sve primljene milosti do sada i evo, hvala na ukazanom povjerenju onima koji su o tome odlučivali. A svakako velika hvala svima i toj bujici čestitaka, komentara koji su došli. Dojmovi su još preduboki i trebaju se smiriti, stišati da bi se moglo razboriti i onda vidjeti nešto kazati. Doista je to nešto neočekivano za mene osobno. A razmišljajući sada o Šibenskoj biskupiji, o dragim ljudima koje tamo poznam, od biskupa Ante Ivasa pa do tolikih prijatelja, kolega svećenika, pa i mladih i drugih ljudi koje sam tamo i ovih prijašnjih godina, već više od 10 godina susretao i bile su baš intenzivne suradnje na pastoralu mladih između Šibenske i Gospićko-senjske biskupije. I jednostavno se nadam da se barem jedan dio tih čestitaka pretvori u molitve i onda me neće biti strah. S druge strane, evo, napuštam ovdje u dogledno vrijeme jednu ljepoticu, a to je Crkva hrvatskih mučenika, ali onda dolje Šibenska katedrala Svetog Jakova je sigurno najljepša katedrala na Jadranskoj obali, dakle čeka me druga ljepotica. I nadam se da će me u sveme što slijedi pratiti zagovor svih hrvatskih mučenika kojima sam se ovdje kroz 4 godine molio i mnoge hodočasnike pokušao uvjeriti da se uzdaju u njihov moćni zagovor. Koliko poznajete Šibensku biskupiju? Pa poznam jedan dio svećenika, upravo iz tih suradnja po mladima, iz nekih drugih susreta, ali da mogu govoriti da baš puno poznam ili župe i cijeli teritorij i vjernike, to ne. Dakle, čeka me učenje od početka. Koje će biti vaše poslanje? Nema drugog poslanja od evanđelja i uvijek novog načina traženja kako to evanđelje, kako Kristovu riječ u današnjem svijetu i današnjem čovjeku približiti, da mu bude razumljiva i da prihvati, prije svega, prihvati i odabere Krista kao svog životnog suputnika, a onda i konačni cilj prema kojem idemo. Vas moram pitati, ako se budete, vas poznajemo kao apolitičnog svećenika koji je samo u vjeri, tako ćete ostati? Vrijeme nosi svoje i različite nove okolnosti i prilike mogu tražiti i odgovore od kojih nećeš moći pobjeći. Ja se nadam da takvih velikih izazova neće biti i da ćemo u vjeri pronaći i u pouzdanju Boga one najbolje odgovore koje će nas voditi zajedništvu, a ne novim podjelom. I samo sad jedno malo ovako sad pitanje, malo vaš put svećenički, tako? Pa ono što je za neki redoviti svećenički put baš neobično kod mene, što nikad nisam mogao niti očekivati, niti predvidjeti, da sam zaređen za svećenika Riječko-senjske nadbiskupije. Nakon 9 godina osnovana je Gospićko-senjska biskupija, 2000. u godine velikog jubileja i nas nekolicina svećenika koji smo rodom iz tog kraja, prešli smo u novo osnovanu Gospićko-senjsku biskupiju. A onda evo sada opet premještaj u
novu biskupiju, Šibensku biskupiju, tako da u ovih nešto više od 20 godina svećeništva u tri biskupije. Odluku o imenovanju monsinjora Tomislava Rogića novim šibenskim biskupom, biskup Ante Ivas, točno u podne u petak 3. lipnja u dvorani biskupske palače u Šibeniku priopćio je dekanima šibenske biskupije i zboru savjetnika. Učinit ćemo ono što crkva predlaže u ovakvom trenutku, ne samo predlaže nego nalaže, pa ću ja evo tako i započeti. Apostolska nuncijatura u Hrvatskoj, Zagreb 30. svibnja 2016. godine, rezervirana obavijest. Imam čast obavijestiti vas da je Sveti Otac, prihvativši vaše odreknuće od pastoralnog upravljanja biskupijom Šibenskom, koje sam skladno s kanonom 401, paragraf 1 kodeksa kanonskog prava Katoličke crkve uputio Svetom Ocu 27. prosinca 2014. godine, imenovao biskupom biskupije Šibenske poštovanog monsinjora Tomislava Rogić, koji je do sada obnašao službu župnika i dekana u Udbini u Gospićko-senjskoj biskupiji. Vijest će biti objavljena u Rimu i Hrvatskoj u 12 sati u petak 3. lipnja 2016. godine. Nadbiskup Aleksandro Deriko, apostolski nunc. Nakon pročitanog životopisa, biskup Ivas je kazao kako novog biskupa Tomislava pozna vrlo dobro jer su zajedno surađivali u Odboru za mlade Hrvatske biskupske konferencije. Imenovanom našem biskupu čestitamo, od srca se radujemo i nestrpljivo čekamo dan biskupskog ređenja u našoj katedrali, kada će ući u kanonski posjed ove biskupije kao njezin 49. ordinari, a o tome ćemo svi biti na vrijeme izvješćeni. I kako crkva danas slavi jedan lijepi, intimni blagdan, to je blagdan srca Isusova, i drago mi je da ovo imenovanje baš danas proglašeno na ovaj blagdan, pa ćemo za našeg novog biskupa i za sve nas izreći molitvu Zlatne kronice: Isuse, blaga i ponizna srca, učini srce naše po srcu svome. Evo, biskupe Tomislave, mi ti odavle iz biskupske dvorane. Evo tako crkva predviđa da se objavi ovaj događaj. Sve drugo će učiniti imenovani biskup, a nadamo se da će ređenje biti unutar 2 mjeseca, kako je to uobičajeno, ali o tome za sada ne znamo reći ništa. Hvala vam lijepa. Biskup Tomislav Rogić nije nepoznat u šibenskoj biskupiji. Pa točno je da izabranog biskupa Tomislava već dugo poznajem i dobri smo suradnici, puno smo surađivali kao povjerenici za pastoral mladih, a onda se to, evo, mogu slobodno kazati, pretvorilo jedno dobro prijateljstvo. On je izrazito vrijedan svećenik, veliki radnik, ja bih rekao, voli svoje svećeništvo, voli crkvu, i veselim se da smo dobili jednog takvog čovjeka, takvog svećenika kao pastira, budućeg pastira naše crkve. Ja vjerujem da ćemo to, evo, uskoro i svi se u to uvjeriti. Imao sam tu privilegiju i čast surađivati sa Tomislavom Rogićom, evo novo izabranim šibenskim biskupom preko pastorala mladih, i radujem se što su mladi šibenske biskupije evo povezani sa mladima Gospićko-senjske biskupije, i evo upravo nas je on evo povezivao. Svake godine mi odlazimo na jednu korizmenu duhovnu obnovu, svake godine prilagođavamo temu upravo tom uzrastu mladima, tako da je ta suradnja jako lijepa, i radujem se evo što evo mnogi mladi poznaju novo izabranog biskupa Šibenika Tomislava Rogića.
Znači, očekuje nas jedan novi pastoralni zamah ovdje u našoj biskupiji. Pa tako je. Monsignor Tomislav Rogić, on je evo izuzetan, ako mogu tako reći, pastoralac. U svojoj biskupiji se upravo u tome istaknuo. To je ono također što treba evo, i u našoj biskupiji. Pa evo, radujemo se što je Božja providnost upravo odredila da on bude naš biskup. Znači, veliki dobitak za nas. Pa svakako da Šibenska biskupija je obogaćena novoizabranim biskupom i evo nadajemo se doista, osobito kada sam spomenuo mlade, jer na mladima svijet ostaje, da će upravo taj mladenački duh u našoj biskupiji evo biti pokretač svih aktivnosti koji su evo na dobrobiti naša biskupija, sve na Božju slavu.